Kako dove zlidi? Još jedna generacija maturanata i maturantkinja tradicionalnim defileom obilježava kraj srednjoškolskog obrazovanja. Kruna srednjeg obrazovanja za maturante predstavlja dostojanstven oproštaj od škole, ali i početak nove etape života sa pobjedama i izazovima. Direktor prve srednje stručne škole, Milomir Šumić, kaže da sa ponosom ispraćaju još jednu uspješnu generaciju. Ispraćamo jednu sjajnu generaciju maturanata javne ustanove prve srednje stručne škole. Ove godine je bilo 134 maturanta četvrtog stepena, 14 maturanata trećeg stepena. Ovo što kažem da su izvredna generacija, to ću potkrijepiti samo nekim prostim činjenicama. Na primjer, ove godine naša škola je bila na državnom prvenstvu Crne Gore iz hemije ispred svih gimnazija, znači prvi smo bili i mi smo odavno najbolja srednja stručna škola u Crnoj Gori. Šta reći za ovu generaciju? Bilo je od 134, odnosno 148 maturanata, bilo je 59 odličnih i 22 lučaša, što je zaista izvanredno. Znači, imat ćemo, ako Bog da, iz ove generacije izaće veliki broj doktora, farmaceuta, inženjera svih struka, saobraćajne struke, mašinske struke, prehrane, i vjerujem da oni koji budu radili u privredi da će se dokazati, da će pokazati ono što su pokazali u školi, znači visoki stepen znanja, odgovornosti, i ja se nadam da će biti vrlo uspješni u životu. Posebno veče u životima maturanata ostaje u lijepom sjećanju, a sjetu osjećaju jer su dani u školi brzo prošli. Srednju školu po mnogim događajima, prvenstveno zbog društva kojeg sam upoznao, smatram sam da sam stekao definitivno prijatelja za cijel život. I tako sa druge strane i po profesorima koji su nas na razne načine učili neke mnoge stvari koje će nam danas, a sutra u životu mnogo značiti. Je li brzo prošlo ove 4 godine škole? Pa jeste, mislim, stalno pričamo kako smo još prvog dana se sjećamo kao da je juče bio, a već je danas, evo, posljednji dan, posljednje druženje, makar ovako zvanično zajedno, ali mislim da ćemo to nastaviti kroz godine koje dolaze, naravno. Šta planiraš dalje? Pa ja planiram, konkurisam se za Vojnu akademiju, tako da samo to čekam dalje, tako da to je to. Prvi korak u toj školi nosi sa sobom neku posebnu priču, znači kako počevši od profesora, tako do same uprave škole i do učenika koji su pohađali istu. Što se mene lično tiče i mog ličnog iskustva, ja zaista svoju srednju školu pamtim kao jedan savršen životni period koji definitivno ne mogu zaboraviti sve i da želim, prije svega zbog milion jedne lijepe uspomene koje smo mi zajedno izgradili, svih lijepih i divnih sjećanja. Bilo je naravno tu i nečeg lošeg što će se pamtiti, tako da kažem, onako iz potajka, ali sve su to manje više nebitne stvari. Ja kao djevojka koja je pohađala medicinski smjer, definitivno imam perfektan uvod u dalji put koji ću god nastaviti i nadam se da će to također biti izbor još neke djevojke, momka, nebitno u budućnosti. Žao mi je što se rastajemo jer pred kraj 4. razreda tek počinje ona nova uzbuđenja, druženja, a pamtit ću po lijepom druženju i kao kraj 4. razreda, kao jedina djevojka saobraćajka, sa njih gdje već još muškarac. Nastavljaš i u tom smjeru? Ne, već idem u preškolsku. Jedna od boljih generacija prve srednje stručne škole uz muziku, ples i pjesmu položila je ispit zrelosti.